Lijep pozdrav u TV komentaru, poštovani gledatelji. Od jučer smo ponovno s vama nakon ljetne stanke, a komentiramo aktualnosti na lokalnoj i nacionalnoj razini. Vrhunac vodenog vala na Dunavu protječe Hrvatskom. Najviši vodostaji danas su na području Aljmaša i Osijeka, sutra se očekuju kod Vukovara. Kakva je situacija na terenu, koje su kritične točke, do kada će trajati ugroza i imamo li dovoljno dobro uređen sustav obrane od poplava za ovakve situacije, teme su o kojima ćemo govoriti danas. S nama je generalni direktor Hrvatskih voda Zoran Đuroković. Lijep vam pozdrav i hvala vam na dolasku. Pozdrav vama i vašim gledateljima. Da, evo već danima ste na terenu zajedno s kompletnim stožerom civilne zaštite. Gdje ste danas bili i kakva je situacija? Pa evo, nema druge nego biti na terenu. Isto tako biti sa stožerima, jer tek tako možemo doći do ukupnosti. Važno je razmjenjivati podatke, važno je podići ne samo snage da su u pričuvi i u aktivnom nekom djelovanju, nego isto tako izvijestiti javno, što se omogućava i putem stožera. Evo, upravo smo prošli cijelu trasu dunavskih nasipa u Baranji. Situacija povoljno, situacija je takva da je svi su nasipi u urednom stanju, noć je prošla mirno. Vodostaj u Batini je opao nekih 25 cm, još do večeri bit će nekih 30 cm, no kako smo rekli, još uvijek su na snazi izvanredne mjere obrane od poplava. Iznimno je velik pritisak znači dunavskih voda na naše nasipe u Baranji. Evo, danas je vrh vodnog vala u Aljmašu, zabilježeno je plus 704 cm, sada otprilike nekako stagnira, koji centimetar je niže. Osijek je negdje do još 2 sata u noći držao na plus 400, sada je oko 395 cm, znači opadanje od nekih 5 cm, znači stagnacija, blago opadanje i na području ovome Aljmaškom i isto tako Osječkom. Sutra očekujemo da će vrh vodnog vala doći i do Vukovara i onda još otprilike tamo negdje oko subote, nedjelju Ilok, i da bi onda praktično s nedjeljom glavninu tog vodnog vala ispratili iz Republike Hrvatske. Evo, upravo gledamo kadrove. Ovo je od jučer stanje na Dunavu kod Batine. Je li bilo nekakvih ozbiljnih poteškoća i problema jučer? Pa za sada nije. Radi se isto tako, bilo je pojava određenih procjeđivanja, no treba isto tako reći da su i vodostaji koji su dosegnuti 60 do 70 cm niži odnosu na prognoze koje su dolazile iz Republike Mađarske, tako da je obrana od poplava olakšana, ali rekli smo da nema mjesta nekom opuštanju, jer primjerice Baranja i na plus 700 cm primjerice vodostaja Batine, gotovo nekih 20.000 hektara priležećih odmah uz Dunav je u potencijalu plavljenja, kao i nekih 20.000 hektara koji su vezani uz dravske nasipe. Čak i putem Baranjske Karašice još ugrođeno nekih 10.000 hektara. Znači plus 700 da nema nasipa, poplavio bi dobar dio 20 ili 30.000 hektara u Baranji. Naravno, tu su nasipi koji su se povijesno dograđivali još od davnih dana u Baranji. Tu su naše crpne stanice koje kad nisu visoki vodostaji Dunava, kad imamo veću količinu kiše na području Baranje, tada iz tih nisko ležećih položaja u Baranji prebacuju vodu put Dunava kako bi se omogućila normalna ratarska proizvodnja. Primjerice, kada smo se vratili u Baranju nakon završetka Domovinskog rata i mirne reintegracije 1998. godine, nijedna crpna stanica nije radila. Sve su bile izvan funkcija, po nasipima je izrasla šuma. Evo, tada smo sve doveli u red, bile su dodatne nadogradnje, ojačanja nasipa, tako da možemo reći, evo, da smo se i ovih proteklih 20 godina dodatno pripremali za ove neke velike vodne valove koji, kako se pokazuje, dolaze sve učestalije i zapravo od svih velikih rijeka u Republici Hrvatskoj još jedino Dunav nije srušio povijesne rekorde. Ali sigurno će se i to dogoditi. Da, imamo tamo kod Batine ono vikend naselje Zeleni otok, te snimke, te fotografije, evo, obila se ovih dana Hrvatsko, pa izgleda dosta kaotično, odnosno dosta je voda ušla do samih kuća. To je nebranjeni dio i jednostavno može li se to na neki način drugačije prevenirati? Tako to znamo, pomoći nema. Ko je bio na Zelenom otoku zna da kad ode na otok da je nasip iza leđa, zapravo da nasip koji brani područje Gomboša, Batina je tek iza nasipa, to je otok
konačno ne bi ni sami ni vikendaši, ljudi koji tamo možda i više žive, ni htjeli neku ogradu, niti je moguće uspostaviti obranu od poplava, nije otok baš ni mal, kao što znate. Tako da jednostavno navikli su živjeti sa određenom prijetnjom dunavskih voda. Nekad su bili zapravo, većina kuća je bila samo na kat nekako sa stupovima, kada tada su ljudi nakon određenih razdoblja nižih vodosti od Dunava spustili su i uredili i neke niže prostorije, ali ljudi dignu te stvari gore. Mi smo naravno kao i svugdje pokušali pomoći, dovezli nešto pijeska, dovezli vreća kako bi se ljudi sami organizirali i u što većoj mjeri pomogli sebi. Svaka vreća može dobro doći i smanjili eventualno njihove štete koje su imali na svojoj imovini. Pa evo vidimo da su ne samo u Batini to odradili dobar dio, znači stanovništva, nego i dio isto tako i objekata u Aljmašu gdje putem Osječko-baranjske županije, općine Erdut, izvrđena određena koordinacija, raspoređene vijeće pijesak. I evo ovaj vodostaj od tih 704 cm koji je otprilike tamo i metar niži u odnosu na prognoze, ali je bilo rasterećenje i zbog Kopačkog rita. Jutro smo bili tamo i veći dio kuća pa i vikendice je uistinu na neki način spriječene su veće štete. Oni će stvarno biti minimalne, odnosno taj vodostaj je bio nekako tamo na rubu uz pomoć ovih vreća koje su podijeljene i tog što su odradili sami ljudi i pomoć lokalne zajednice vatrogasaca da je minimizirana i šteta na njihovoj imovini. Da, tamo je zapravo su se ljudi osigurali, kad govorimo o Aljmašu, na tim prvim kućama i računali su da bi zapravo voda mogla doći do prvih, do razine prozora, ali neće se, nije se to zapravo ostvarilo, ili tako? Pa kako, koja kuća, neke su više, neke niže, negdje bi bilo do prozora, negdje su uspostavljene dodatni zečiji nasipi. Voda je tamo došla do one ulazne ceste koja dalje vodi pored igrališta dalje, ali evo mislim da je to neko rubno opterećenje, neki 15 cm je više nego što je bio vodni val Dunava u lipnju ove godine. Pa eto, vjerujem da su se ljudi tome prilagodili. Uistinu danas smo bili tamo i evo naprosto mir je i mislim da smo minimizirali štete. Što se tiče samog Zelenog otoka, kada bi se tu voda zapravo mogla povući? A pristup otoku je otežan ili nemoguć negdje iznad razine vodostaja Batina 620 cm. Nakon toga ste već dijelom u vodi, može se proći, ali već i neki neiskusan ili vozač koji bi se uplašio može imati probleme da sleti prema vodi, tako da iznad tih kota ne bi trebalo ulaziti u to područje. Sada smo negdje na razini znači 30 cm nižih vodostaja, ali još nisu ukinute izvanredne mjere. Treba vodostaj opasti ispod 650 cm. To će se vjerojatno dogoditi sutra, ali još uvijek će biti odsječen Zeleni otok. Tako Zeleni otok, možda će kopnena veza biti uspostavljena od subote. Da, nasipe ste spomenuli. Kakva je situacija dakle s nasipevima u tom barenskom dijelu? Ima li tu kritičnih točaka i što ste sve poduzeli da ne dođe do, ne daj Bože, nekakvog puknuća? Pri prethodnim obranama od poplava primijetili smo upravo uz Zeleni otok nasip Gomboš je imao određenih odrona, proklizavanja i morali smo trošiti dosta vreća na stabilizaciju kosina naših nasipa. Evo, on je upravo prije mjesec dana dovršena rekonstrukcija. Ojačana je nožica sa servisnim putem. Tako da evo sada ko prolazi uz nasip Gomboš vidi da je nasip dodatno ojačan i evo nema niti vlaženja i apsolutna sigurnost i sad i na tom području. A gledajući dalje od Zmajevca, tamo je nasip koji je dobro dimenzioniran, ali kažemo on je od pijeska. Humusiran je sa 30 cm zemlje, ali mu je tijelo od pijeska. Iz tog razloga zapravo moramo biti jako budni pri ovim visokim vodostajima jer je moguće da procjeđivanje voda krene izbacivanje dijela peskovitkog materijala, da iznese materijal i da na neki način to destabilizira nasip. Iz tog razloga, evo i danas kad smo prolazili, hoda se znači ekipe i radnici iz licenciranih društava za vodno gospodarstvo. Hodaju, svaki metar nasipa se pregledava. Kad se uoči mjesto vlaženja, ono se količićem označi.
Nakon toga se dodatno ugrađuju vreće, radi se protutlačni zdenac ili se dodatno optereti kao kontraopterećenja da bi se na neki način zaustavilo neki daljnji razvoj događaja koji bi prijetio nekim i većim aktivnostima, zašto bismo onda u pomoć pozvali i puno više ljudi po potrebi vatrogasce, pa i pripadnike Hrvatske vojske. I ujedno, ako je neko bio na tom području, vidite su svi nasipi pokošeni, 50 km dunavskih nasipa, 30 km dravskih nasipa, sve je pokošeno kako bi se mogao kontrolirati svaki metar nasipa da ne bi bilo nekog incidenta, ali kažem na koji smo spremni i što je sastavni dio provedbe svake obrane od poplava. Da, ali što bi se dogodilo da kada bi, ne daj Bože, evo, popustio neki od tih nasipa na Baranjskom dijelu? Može li nam prijetiti scenarij kao onaj u Gunji od prije nekoliko godina kada je popustio nasip na Savi? Je li bi šteta bilo u naseljima ili bi samo nastradale poljoprivredne površine? Nasipi jesu da brane i ljude i imovinu. Ne bi ih bilo da nema iza njih ono što je potrebno braniti. Iako kada prođete Baranjom, kako su stara naselja i vidite Kneži, Vinogradi, Zmajeva, Cuza, da su oni svi na malo na gredama, ali bi voda došla negdje do njih, stradala bi obradive površine, ali bi stradale bi i brojne farme. Primjerice, kad smo radili potencijal šteta 2013. godine, 50 tisuća tada je bilo nekih grla, da li svinja, da li krava. Da, belske farme su tako da uistinu je veliki broj farmi, a i opet ima i nešto stanovništva u tim niskim područjima, tako da evo, svakako se i te štete moraju izbjeći. Sjetimo se samo, ne samo zbog ljudskih života i imovine, ali tužno je zaista i sjetite se izvlačenja same stoke iz tih područja. Tako da evo, to su neki scenariji koje evo na neki način ne spominjemo, ali događa se evo i zapadnim zemljama, ali opet kažem, zato jesmo digli razinu budnosti, kontrole, dogradnje stanja nasipa, da se to ne bi smjelo dogoditi. Sve su snage na terenu. Rekli smo danonoćno, sve se opaža, motri, kontrolira, po potrebi intervenira i za sada uistinu nema većih intervencija. Koliko je ovoga puta pomogao sam Kopački rit, koliko je rasteretio tu cijelu priču što se tiče visokog vodostaja? Pa puno, evo, vidi se i po tome da je dodatno do, ako u Batini ostvarujemo nekih 70 cm niže vodostaje u odnosu na prognoze koje su bile bjelodane iz Mađarske, a jedan metar je sniženje, znači vodostaja na području Aljmaša, znači da nekih 30 cm nema drugih, je naprosto neko dodatno rasterećenje u Kopačkom ritu. Ujedno treba reći da je rijeka Drava nema neki ozbiljniji dotok, nema neku veću vodnost, pa i ne ulaze neke velike količine dravskih voda, tako je da iz tog razloga dodatno olakšana situacija i sniženi vodostaj na području Aljmaša. Proteklih godina, evo i ove godine, znali smo imati ulazak tih poplavnih voda i prošle godine u područje same rijeke Vučice, pa smo morali braniti tamo i prema Satnici, područje uz Jelengrad, na kraju Petrijevaca. Ali evo, tada smo te nasipe dodatno nadvisili, ojačali, rekonstruirali neke i odmah, kako bi rekao, neka kritična mjesta sanirali. Tako da i sada kad je i prijetio na neki način novi ozbiljni vodostaj, da je bio veći dotok rijeke Drave, da se to podudaralo sa velikim Dunavom, imali bi puno povoljniju situaciju. A prošle godine, tamo u 8. mjesecu, imali su im s pomoć 300 vatrogasaca s područja Osječko-baranjske županije i svih drugih snaga uz vodno gospodarstvo i uspješno smo sve i tada bili odradili. Da, tu sada ove godine nema problema na tom području. Drava jedino kod Osijeka je zapravo, raste vodostaj zbog tog uspora Dunava. A eto, Drava kod Osijeka, zapravo smo samo u situaciji lijepe jedne slike. Vidimo da na lijevo obali su tek nasipi još i podalje od same šetnice. Isto tako znate da smo rekonstruirali šetnicu, odnosno obalutvrdu u Donjem gradu. Prethodno onim radovima vezano uz spajanje šetnice provučen je i osječki sjeverni kolektor. Već tada smo dodatno stabilizirali i izmijenili zamjensko tlo koje je bilo propusno, pa smo imali procjeđivanje u jednom dijelu Donjeg grada i ulaska dravskih voda u sustav kanalizacije. Tako da sad i tamo je nova obalutvrda. Konačno, najbolji zapravo znak vam je da ljudi grade kuće, da su porasle cijene nekretnina.
da su gotovo sve stare kuće pokupovane i da će nastati uistinu jedno lijepo područje. Su ljudi, sigurnost donosi zapravo i neka nova ulaganja. Pa lijepo je biti prvi red do rijeke Drave, imati šetnicu, pogled na Dravu. Cijelo ono područje se oplemenjuje, riješena je odvodnja, sigurnost po pitanju obrane od poplava. Produžili smo našu šetnicu, a evo i radovi na spajanju, znači šetnici između Donjeg i Gornjeg grada, mogu vidjeti naši sugrađani da dobro napreduju i da smo tu isto tako blizu kraja i konačnog čina spajanja dva dijela grada uz rijeku Dravu. Da, idemo još malo o tom vrhuncu vodenog vala koji dakle protječe Hrvatskom. On je sada na razini Aljmaša, sutra se očekuje kod Vukovara. Ima li tamo opasnosti s obzirom da prolazi pored samoga grada? Pa evo i tamo nekad je bilo puno više problema, ali ulaganja. Ulaganja koja evo i sada radimo vezana su iz Nacionalni plan oporavka i otpornosti. Stabilizira se dodatno cijela obala od Vukovara do Vučedola. Sada se ne može vidjeti jer je vodostaj Dunava visok. Prethodno smo otok Športova pretvorili u poluotok. Na njemu je izgrađen sustav obrane od poplava. Podignut je jedan manji armirano betonski zid na koje je moguće posložiti vreće. Prolazi prema Dunavu vezano za spušt čamaca i spuštanje čamaca Hrvatskog veslačkog kluba se zatvaraju sa montažno-demontažnim pregradama. Tamo će negdje vodostaj biti oko plus 620 cm. Doći će do obalnog zida, doći će do postavljenih tih montažno-demontažnih pregrada, ali bili smo spremni na plus 725 na metar više vodostaje. Zato se i tamo vidi da i postoji dio deponiranih vreća koje bi poslužile dodatnoj nadogradnji armirano-betonskog zida. Sjetimo se 2013. godine kad smo morali i box barijere slagati uz obalu desnu obalu Vuke. S obzirom da je čak tada visoki vodostaj Dunava ulaskom u Vuku prijetio i plavljenju prema samom Gradskom poglavarstvu. Od tada je izgrađen obalni zid, rekonstruirano isto područje rijeke Vuke, radovi dobro napreduju. Čak smo napravili jednu gubenu pregradu koja u budućnosti zadržavati veću vodnost, više vode u samoj rijeci Vuke pa sve do Bobotskog kanala. Tako da evo, svi su ti radovi učinili Vukovar sigurnijim. Područje Buđaka gdje smo vodili bitke sa nasipima zečijim od vreća i tamo su dograđeni nasipi. Tako da evo i Vukovar je sve sigurniji grad po pitanju obrane od poplava. I bili smo i tamo spremni dočekati te vodostaje iz 2013. godine. Dobar dio Dunava u tom svom toku kroz Hrvatsku zapravo graniči sa Srbijom. Kakva je situacija s te druge strane obale? Pa recimo da su približno su te kote iz nekih ranijih vremena ujednačene visine razine nasipa. Čak su usuglašene i razine nasipa sa susjednom Mađarskom. Primjerice, nama u Baranji iz Mohača do Draža dolaze nasipi koji idu duž ili uz desnu obalu Dunava i ulaze do našeg Draža. Isto tako, dravski nasipi idu praktično od Donjeg Miholjca, s druge strane, znači mađarska granica, isto tako idu sve kod nas do Torjanaca Barenskog Petrovog sela i ulaze isti taj nasip, ide dalje i dođe praktično sve ovdje do Tvrđavice, do područja grada Osijeka. Tako da, evo, interesantno je reći da dio nasipa kako u Mađarskoj, kako u Hrvatskoj, jedni druge branimo. Jer puknuće dijela nasipa na lijevoj obali Drave koji su pukli u Mađarskoj, voda bi došla i prema Hrvatskoj, kao i da puknu neki naši nasipi, da li dunavski ili dravski, dio voda bi otišao isto tako i prema Mađarskoj, pa te nasipe zovemo i nasipi ili objekti od zajedničkog interesa, pa i čak i zajednički obilazimo, pregledavamo da bi jedna i druga država bile sigurne da njihovi građani imaju potpunu sigurnost. Da, idemo sada se vrlo kratko podsjetiti evo zbog čega je sve ovo došlo, koliko je uobičajeno u ovo doba godine. A više ne možemo govoriti o nekim normalnim dinamikama poplavnih voda. Rijeka Drava je prije bilo normalno da bi praktično imala veću vodnost 4., 5., 6. mjesec, tako je nekad bilo. Bile su pojave kiša, onda otapanje snijega u Alpama i to se nekako normalno i Drava imala i veliku vodnost sve do pred početak samog ljeta, zato što je uvijek bilo snijega u Alpama. Snijeg izostaje, kada padne, on se, kao što i sami znate, vrlo brzo otapa.
tako da više nemamo tu ravnomjernost nekog dotoka i to je bio jako kvalitetna oborina, jer je snijeg, kako bi rekao, nekako dozirao jednu stalnu dotok s područja Alpa i omogućavao da ne budu preniski vodostaji, što je pogodovalo prije svega evo i nekom ribljem fondu i svijetu koji živi uz rijeku Dravu. Sada imamo evo te ekstremne vodostaje, ruše se rekordi po najnižim vodostajima, ali smo i blizu rekordnih vodostaja isto tako kako rijeke Drave, tako i drugih naših rijeka. No, ova ciklona, rekli smo da je ciklona Boris, konačno ona je prešla u ipak nekim možda i većim dijelom na područje sjevernog sliva prema dijelu Njemačke, Češke, Poljske vezano uz Odru, Labu, Vislu, Vltavu. Tako da su poharalo je više te krajeve, ali su i ogromne količine kiše, kažu i do 450 mm, što je strašne količine oborina, došlo i prema nama. Isto tako možda i vjerojatno da je došlo do određenih i probijanja linije obrane, pa se dio tih voda razlio negdje na tim uzvodnim područjima, tako da i manje došlo do nas, a i bila iznimna sušnost zadnja tri mjeseca, pa su i ta neka poplavna područja koja ipak postoji uz Dunav bila suštinski po prilici prazna, suha, pa i Dunav trošio tu svoju snagu vodnosti dolazeći prema nama, pa iz tog razloga i Budimpešta vjerojatno nije ostvarila one prvobitno predviđene prognoze da su se branili na razini vodostaja iz 2013. odnosno i rekorda budimpeštanskog 891, da bi se na kraju ostvarilo u Budimpešti plus 830 cm, znači 60 cm. Što je puno bolje, da. Vodostaj kod nas evo 70, u Aljmašu 1 metar, a 1 metar će biti niži vodostaj u Vukovaru. Povijesno gledano, ti vodostaji jesu li među višljima što se tiče... Pa sigurno sve je to u nekih, recimo, top 5 ili 6 ili ne znam koliko. Zapravo vrlo je izvjesno u jednom trenutku bilo od strane prognoza i da nije bilo možda razlijevanja, da bi to bili neki drugi ili treći vodostaji. Zbog toga je ta situacija toliko ozbiljna. Tek sada ćemo i saznati što se zapravo događalo. Možda je neko negdje opuštao, negdje u neka područja da učini manju štetu, pa relaksirao vodni val. U svakom slučaju to su vrlo ozbiljni vodostaji. No, reći ću, treba imati povjerenja u naš sustav obrane od poplava. Više puta smo rekli, nije dobra teza reći pa je to Hrvatska imala sreće. Puno smo ih sami napravili. Evo ovdje u Osječko-baranjskoj županiji tri su stožera održana. Nije to stožer samo sada za Dunav, nego tako je bilo i u 6. mjesecu, tako je bilo i prošle godine kad je bilo potrebno. I ovaj kraj, zapravo opet ću spomenuti, znamo da je Josip Juraj Strossmayer upravo u Osijeku osnovana zadruga za regulaciju rijeke Vuke. Smatra se danom organiziranog vodnog gospodarstva u Republici Hrvatskoj i tradicija je duga 150 godina. Tako da ujedno svi pamte i poplavi 65. 72. godine. Svi naši i ljudi iz županije, pa i Vukovarsko-srijemske vole Dravu, Dunav ili Dunav i Vuku. Jednostavno postoji dobar odnos prema vodi da i čuvamo naša poplavna područja, ali isto tako i činimo sve da bi naši građani bili i sigurni. Primjerice, povećavamo i retencijske kapacitete na području, znači našeg Dunavskog sliva. Započeo je projekt uređenja stare Drave u Osijeku. Vratit ćemo Rukavac kao jedan po prilici živi tok u dužini od 5,4 km od Pampasa prema Višnjevcu, gdje će Drava ponovo teći jednim svojim rukavcem kojim teče samo za iznimno velikih voda, ali će teći i pri srednjim vodostaju. Puštat ćemo dio voda, živi tok koji će izlaziti tamo na područje Pampasa ujedno. Zašto je to dobro? Dobro je se povećavaju mogućnosti retencijskih kapaciteta poplavnih područja. Dio voda tu ostaje. Povećat ćemo kapacitete Biljskog rita. Isto ćemo izmuljiti dio. Kad se snimite iz zraka, onda vidite dio depresija, da su to neki stari rukavci Drave ili Dunava. I tu ćemo isto tako ukloniti dio nataloženog mulja, vratiti život putem dolaska vode. Isto tako ćemo dodatno učiniti protočnijim Zmajevački Dunavac, što je isto tako važno za pronos vodnih valova. Isto tako činili smo područje Halaševa, gdje smo isto očistili dio područja vezano uz mogućnost izlijevanja rijeke Drave na lijevu obalu. Tako da evo pokušavamo i prirodi vratiti što više onoga gdje nekada
prije više plavilo, a istovremeno ne umanjujemo sigurnost naših građana, a ponegdje, primjerice kako smo radili u Kopačkom ritu, izvađeni materijal iz dijela ribnjačkih tabli, on je stavljen u nožicu nasipa, čime su nasipi ojačani i dodatna sigurnost, jedno uklonili dio nanesenog materijala. Da, klima se definitivno mijenja, koliko će evo ovakve situacije biti sve učestalije i kako se evo na koncu konca pripremati za njih. Pa bit će ih sve više i više. Čuli ste i predstavnike Državnog hidrometeorološkog zavoda. Imat ćemo sve više i sušnih razdoblja, sve više razdoblja sa većim količinama oborina. To je naprosto budućnost i tome se moramo prilagoditi. Da, kakav je, kad govorimo općenito o tom sustavu obrane, dakle u Hrvatskoj, na razini cijele Hrvatske, konkretno evo na ovom slavonsko-baranjskom području, što je sve napravljeno posljednjih godina i što se sve evo planira raditi, kakvi su vam planovi što se tiče Hrvatske? Evo, primjerice, više nema procjeđivanja na području Podravlja, od željezničkog mosta prema Podravlju, sandiran je nasip. Omogućena je i prometnica koja bolje povezuje to područje. Nema više procjednih voda, znači evo to je područje sigurnije. Vidite da radimo obalutvrdu u samom Osijeku gdje se stabilizira nešto što je prije bilo i vezano za odrone, klizišta, nestabilna obala. Vjerojatno, evo uvjeren sam da ćemo u idućoj godini krenuti dalje i na onu stranu prema Retvale isto tako stabilizirati, što je koordinacija sa gradom Osijekom učinili otpornijim, znači nasipe uz Vučicu. Gradimo akumulaciju pored Bokšić Luga, retenciju koja će pomoći isto tako smanjenju opasnosti od voda Vučice. Radi se akumulacija, retencija Stublovac blizu Slatine. Projektira se isto tako i Lapovac akumulacija. Tako da evo, zaista brojni su i projekti, ali brojni su i projekti koji su u izvedbi. Tako da uvjeren sam da ćemo pružiti veću sigurnost našim građanima, a istovremeno isto tako i dio zaštititi poljoprivrednih površina, a ne oduzimajući ništa prirodi. Da, što se tiče same vaše struke, postoje li tu nekakvi noviteti, novi trendovi koji bi možda mogli evo slijediti? Spominjao se ovih dana taj sustav kojega ima recimo grad Beč kada je pitanje obrane od poplava u pitanju. Grad Beč, oni su čak izgradili hidroelektranu u samom Beču, hidroelektrana Freudenau. Napravili su obilazni tok kako bi sa dva paralelna toka mogli propustiti što veće količine voda Dunava u slučaju potrebe i na taj način da to ne priprijeti samom Beču pa da na neki način rastereti eventualnu ugrozu u tako urbaniziranom području. Po istom principu brani se kod nas i grad Karlovac, postoji otretni kanal Kupa-Kupa, no još nije u punoj funkciji. Isto tako, ako prelazite autocestom prema moru od Zagreba prema Karlovcu, vi ćete jedan veliki kanal, ali on je sad razini negdje 200-300 kubnih metara se može upustiti kupskih voda koje na taj način zaobiđu grad Karlovac. To je korišteno sad ovog proljeća? Ili pa koristi se češće, ali još ćemo učiniti dodatne napore da se izgradi i čvor Brodarci, da bi se još dodatno podigla jedna pregrada, da usmjerimo još više voda upravo po principu evo tako Beča, da usmjerimo još dodatne količine voda koje će zaobići grad Karlovac. Grad Karlovac gdje je sudar četiri rijeke praktično, i usmjeriti ih u retenciju Kupčina koja je nekih 120 milijuna kubnih metara vode će biti moguće pohraniti. Na taj način biti će niži vodostaj u samom gradu Karlovcu, bit će niži vodostaj nizvodno, te će vode ostati neko vrijeme u toj prirodnoj retenciji, a onda nakon toga ćemo ispuštati kada prođe opasnost od same visine vodnog vala u koritu. Znači, to su ta rješenja, ali opet potrebno imati prostora gdje možete nešto upustiti do prirodnih područja. Mi ih još na svu sreću imamo, a opet ćemo reći imamo i Mokro polje, Lonjsko polje, Odransko polje, pa i Kopački rit i još jednom ćemo reći 2 milijarde kubnih metara vode. Mi možemo privremeno pohraniti i na taj način sniziti razinu vodostaje
u koritu, ali opet i nadalje treba ojačavati naše nasipe, ponegdje i izdići krunu ako uočimo na neki način da na nekim mjestima su se pojava viših vodostaja, znači aktivan bi cijelo vrijeme, uočavati stanje u prirodi, ali evo i smatram da i u ovom trenutku Republika Hrvatska, kad pogledamo druge zemlje, Njemačka koja je 21. godine imala 200 mrtvih, pa se sad opet ponovilo Italiju, ste imali prošle godine i stradale, ogromne štete, ove godine se dogodilo isto, 10 milijardi eura, čuli ste štete da su već sada procijenjene na razini Europske unije, a vjerujem da će biti i više. Slovenija samo imala veliki Slovenija imala 4,7 milijardi, pa je napravila plan na 7 milijardi. Italija isto tako, mislim, prošle godine neki red veličine 5-6 milijardi eura šteta. Vidimo da se opet dogodilo. Tako da svi moraju ulagati. Mislim da mi vrlo razumno ulažemo. Vlada Republike Hrvatske nam je omogućila i puno sredstava iz operativnog programa konkurentnosti i kohezija, isto tako iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti. I ovih 8 godina 450 milijuna eura usmjereno upravo za sprečavanje katastrofa. Samo iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti 215 milijuna eura. A evo upravo i ovaj nasip Gomboš, on je i napravljen iz tih sredstava, gdje 85% sredstava su sredstva Europske unije. A isto tako primjerice i sada što radimo u Vukovaru, stabilizaciju, znači lesnih vertikala, isto tako i to isto su financirano istim sredstvima, tako uspješni smo u korištenju europskih fondova, ali prije svega evo hvala i Vladi Republike Hrvatske koja je prepoznala i potrebu ulaganja u sektor vodnog gospodarstva i da zapravo moramo smanjiti rizik i za naravno prije svega živote naših ljudi, a isto tako i za njihovu imovinu i našu zajedničku javnu infrastrukturu. Da, velike su i skupe to uistinu investicije, koliko evo ti fondovi Europske unije daju mogućnost za povlačenje sredstava. Jako velike su mogućnosti. Opet ćemo reći, znate da je nekad bio i zdravstveni određeni problem i arsen u Osječkom vodovodu. Upravo to smo riješili putem dvostupanjske filtracije uređaja koji izvrsno radi u vodovodu Osijek gdje je srušen sad arsen ispod razine granice 2, što je na razini evo zaista najviših europskih standarda. Ali ne samo to, evo dovršili smo uređaj pročišćavanja otpadnih voda u Osijeku. Isto tako grade se uređaj pročišćavanja otpadnih voda i u Belišću, Petrijevcima, Đakovu, Slatini, napravili smo u Virovitici. Sve to radi se evo i Beli Manastir ima svoju aglomeraciju. Sada se radi Sušine Đurđenovac isto tako. Tako da naprosto ulaganja su uistinu ogromna. Doprinijeće da ćemo imati čisti okoliš. Dižemo razinu priključenosti naših ljudi na kanalizacijske sustave i sve će se te vode pročistiti prije upuštanja ponajviše u rijeku Dravu. Da, čuvamo dakle naš okoliš, čuvamo rijeke za buduće generacije. Pa naravno i vodne zalihe isto tako. Znamo da je voda dragocjeno za budućnost. Republika Hrvatska uistinu dobro na neki način po pitanju raspoloživosti vodnih potencijala ima u Europi. S obzirom na ove klimatske promjene, to je jedno neizmjerno javno bogatstvo koje treba očuvati, na čemu se, evo, kao što smo i sada govorili o tome, neumorno radi. Širimo isto tako sustave javne vodoopskrbe, priključujemo nove korisnike, uvezujemo sve u prsten da bi ljudi mogli imati izvor vode sa više strana, da u slučaju havari u jednom dijelu sustava da može pomoć doći iz nekog drugog dijela sustava. Tako da evo i kvaliteta naših voda u javnoj vodoopskrbi je izvrsna. Isto tako imamo i urednu odvodnju. Znate da postoji sustav melioracijske odvodnje. Nema većih prigovora od strane poljoprivrednih proizvođača. Evo, obranu od poplava držimo pod kontrolom stalnim ulaganjem i provedbom mjera obrane od poplava, ali isto tako još bi željeli jedan segment da zajednički napravimo iskorak, a to je razvoj sustava navodnjavanja. Primjerice, znamo da postoji sustav Baranja, lateralni kanal u Baranji, 13 km izgrađen kanal, nova crpna stanica
na Dunavu gdje možemo uzimati dunavske vode, upuštati u sustav kanala i moguće 5000 hektara navodnjavati, a ujedno isti kanal služi za odvodnju 10000 hektara jer je dvojake namjene. Samo evo za sada još neko nedovoljna iskorištenost mogućnosti i vode u ovakvim sušnim, kako bi rekao, prigodama, ali evo vjerujem da i poljoprivredni proizvođači da će prepoznati blagodati sustava za navodnjavanje gdje se naprosto samo trebaju za sada priključiti, imaju osigurane u pojedinim dijelovima, znači i kapacitete za navodnjavanje. Da, sada imamo višak vode, prije koji tjedan evo imali smo tu ekstremnu sušu koja je zapravo učestalija i taj manjak vode je veći problem nego što su ove poplave, mada su one kratkoga vijeka, to je drugo lice samoga problema. Kako tu u istinu stojimo s tim akumulacijama i sustavima za navodnjavanje, koliko evo kao Hrvatske vode i kao država pridajete tome pozornosti? Smatramo evo i da su akumulacije vrijedne i zbog lokalnog stanovništva, zbog i bioraznolikosti. Uzmimo samo vrijednost primjerice Lapovca, jezero Lapova, zapravo akumulacija koja je izgrađena. Evo, projektiramo još jedan Lapovac isto u neposrednoj blizini grada Našica. Koliko to znači za ljude i samih Našica. Ujedno tu su i mogućnosti da dodatno dio količina uputimo prema ribnjacima, ali njima treba poljoprivredne proizvodnje. Imamo Borovik, prekrasnu akumulaciju koja isto tako znamo što znači i za dobar dio Đakovčana i ljudi iz Osijeka koji tamo odlaze. Imamo akumulaciju Koritnjak, rekao sam gradimo neke nove, vrijednost je uistinu svaka akumulacija koja se napravi, ali predstavlja i neke raspoložive vodne zalihe za budućnost. Evo, projektiramo, pripremamo dokumentaciju. Znate da je ove godine Orljava ostala bez vode, da je praktično presušila. I nadamo se da će i akumulacija Kamenska, koju bi napravili na uzvodnom dijelu sliva, mogla privremeno pohraniti velike količine vode koje bi mogli kasnije ispuštati kao biološki minimum i prema rijeci Orljavi, kako više ne bi bilo slika totalnog presušenja korita i na neki način ogromne štete u okolišu. Tako da, evo, planova je puno. Požeški kraj, samo tamo treba napraviti 4 retencije i jednu akumulaciju da bi se spasilo i od bujičnih voda koje prijete u tom području. Sami ste vidjeli prije nekoliko godina Vidovci, Dervišaga i to područje, pa i sam grad Slavonska Požega jako su izloženi isto tako napadima bujičnih voda. No, par minuta se napravi. Upravo tako. Još iznimo su blatne bujice, tako da se tamo jako teško braniti. Nema obrane bez retencija akumulacija, no evo i one se projektiraju. Nažalost, sve traži svoje vrijeme. Dok isprojektirate najoptimalnije rješenje, treba riješiti imovinsko-pravne odnose, treba proći postupke vezane uz okoliš i prirodu, konačno doći i do same građevinske dozvole, naravno nabava kako već sve ide, ali sve se može. Evo, rekao bih da napredujemo iz dana u dan. Napravili smo akumulaciju Kešinci, isto tako nedaleko od Đakova u Semeljcima. I ona se pomalo zapunjava vodom. Nadamo se da će ona doći do nekog svoje pune zapremine koja će isto tako biti, osim što amortizira vodne valove da ništa ne preti nizvodno, ujedno da će se uklopiti krajolik i biti dio, kako bi rekao, jednog lijepog, ugodnog krajolika i općine Semeljci. Koriste se ovi šestruke od svega toga i u ovakvim slučajima kada imamo višak vode da ju akumulira i kada nam treba voda za navodnjavanje da ju možemo iskoristiti. Apsolutno i to posebno u ovim uvjetima, znači ekstrema, sušno ili prevlažno, naprosto moramo izbalansirati te vodne količine tijekom godina, te se može upravo na takav način. Naravno, evo, cilj nam je još isto tako i povećati i pokušati dodatno omogućiti i sigurnost plovnog puta rijekom Dravom do Luke Osijek. I tu su isto planovi zajedno s Osječko-baranjskom županijom, projektna dokumentacija da se omogući što kvalitetnije doplovljavanje do Osječke luke kako bi gospodarstvo se moglo razvijati. Ali uvijek kažem, čuvamo naše rijeke. Konačno evo i naši sugrađani vide da i Drava i nadalje prekrasna, da je Dunav i dalje onakav kakav samo mogu poželjeti mnogi drugi iz uzvodnih zemalja.
Za sami kraj evo, našeg razgovora, zaključno, dakle, što se tiče samog ovog vrhunca vodnog vala, situacija je ozbiljna, ali evo, sve je pod kontrolom i sve bi, evo, svi se nadamo da će proći. Apsolutno, evo, svi su i nadalje na svojim mjestima, dežurstvima, tako će biti i ove noći, tako će još biti i s petka na subotu. Vjerujem od subote da će već biti puno lakša situacija na području Baranje, isto tako već će se relaksirati i na području Vukovara, a uistinu od nedjelje, ponedjeljka uslijedit će i povratak, znači, tih velikih vodnih valova u korita rijeka. Da, evo, s tim ćemo i završiti naš razgovor. Hvala vam puno na gostovanju. I vama na pozivu. Da. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Evo, dakle, pratili ste još jedan TV komentar. Lijep pozdrav i doviđenja do novoga susreta.